Od 1997. godine kada su počeli s radom, Mikrofin društvo je godinu za godinom postizalo sve bolje rezultate. 20 godina kasnije postali su lider na tržištu mikrofinansija u Bosni i Hercegovini. Dobre rezultate, kako su istakli, žele da zadrže i u budućem periodu. Zato su danas imali mnogo razloga za slavlje. U skladu sa tim, naša liderska pozicija je očuvana, što znači da su svi rezultati u 2016. godini u skladu sa planiranim i ostvaruju sve pretpostavke za dalji razvoj. To uključuje sve ciljane veličine, od veličine portfolija, broja aktivnih klijenata, broja kredita, financijskih rezultata, tako da mogu reći da je poslovanje u 2016. u skladu sa planom i mi smo zadovoljni. Iz mikrokreditnog društva Mikrofin nisu zapostavili ni društveno korisnu stranu, pa tako svake godine njihovi predstavnici uruče oko 30 pojedinačnih donacija osnovnim i srednjim školama, vrtićima, udruženjima za djecu s posebnim potrebama i drugim ustanovama, čija je djelatnost usmjerena na srećno i zdravo odrastanje, kao i razvoj djece. Donatorske aktivnosti nastavit će i u ovoj godini. I sa zadovoljstvom mogu da vas obavijestim da ćemo u saradnji sa gradom Banja Luka započeti izgradnju dječjeg igrališta u naselju Borik, koje nismo slučajno odabrali, jer naselje Borik praktično je bilo naselje gdje je Mikrofin te davne 1997. godine i otpočeo svoje aktivnosti. Kompanija Mikrofin u svom vlasništvu ima banku i osiguravajuće društvo. Imaju oko 600 zaposlenih radnika i mrežu od 90 poslovnica širom Bosne i Hercegovine.